odlučite se na jedno čudesno putovanje. Poznajte vašeg vodiča Šimuna, putujućeg pripovjedača, i Gimela, njegovu vjernu devu. Pođite s njima u jedan drevni svijet u kojemu će izvanredni činovi običnih ljudi zauvijek promijeniti povijesne tokove. Budite svjedoci nezaboravnih pustolovina kraljeva i pastira, ratnika i proroka. Najveći junaci i biblijske legende ponovo žive. Posljednja večera, raspeće i uskrsnuće. Nalazimo se među 1000 židovskih hodočasnika koji idu na festival Pashe u Jeruzalem. Dolaze vodenim putevima preko planina i preko pustinje. Ovi predani hodočasnici nalaze veliku radost slaveći blagdan Pashe u Jeruzalemu. Ali na drugoj strani svetoga grada. Visoki svećenik zvan Kajfa održava tajni sastanak s lokalnim vjerskim vođama. Taj Galilejac Isus je očito velika prijetnja. Njegova čuda ga čine jako popularni među narodom. On koristi trikove da pridobije sljedbenike. On je opasni radikal koji postaje previše popularan u svoju korist. Prijeti nam da će okrenuti narod protiv nas. Ako ne reagiramo brzo, izgubit ćemo našu moć. Naš utjecaj. I naš novac. Shvaćate li sad ozbiljnost situacije? Jedan čovjek mora umrijeti ili će čitava nacija nestati. U pravu si. Proširimo glas. Tko god nam pomogne naći toga Isusa, bit će bogato nagrađen. Na putu u Jeruzalem za paskalne blagdane, Isus i 12 apostola zaustavili su se u Betaniji. Tamo su posjetili svoje dobre prijatelje Martu, Mariju i Lazara. Otkada me je Isus uskrsnuo iz mrtvih, sve što mogu je jesti. Joj, oprostite. Dodajte kruh, molim. To su Šimun Petar i njegov brat Andrija. Jakov i njegov brat Ivan, sinovi Zebedejevi. Filip i Bartolomej. Toma Nevjerni i Matej Poreznik. Jakov, sin Alfejev, i Juda, njegov brat. I Šimun zvan Revnitelj, pa Juda Iskariotski čuvar novca. A tada je Marija, sestra Lazarova, ušla u sobu. To je Marija! Sjedni, Mario, pridruži nam se. Ali umjesto toga, Marija je potiho pomazala Isusu noge s mirisnim pomastima. Ta pomast se obično koristi za pokop mrtvaca. Kakav grozan način rasipanja pomasti. Slušajte me. Ta je pomast bila za Lazara. Ako ju on ne treba, prodajmo ju i daj mu novce siromašnima, naravno. Ali Isus je znao da je pomaganje siromašnima zadnja stvar na Judinoj pameti. Hajde, daj mi tu pomast. Juda, ostavi Mariju na miru. Neka sačuva ostatak pomasti za moj pokop. Šta? Šta?
Nakon svega siromahe ćete uvijek imati, ali nećete uvijek imati mene. Ali učitelju! Sutra idemo u Jeruzalem za paskalne blagdane. Isus je na putu u Jeruzalem poslao svoja dva apostola ispred sebe i na čudan način su pronašli magarca. Učitelju, pronašli smo magarca kao što si rekao da hoćemo. Dovedite ga meni. Ovo je kao što stoji pisano. Evo kralj tvoj dolazi sjedeći na magarcu. Isuse, Hosana! Blagoslovi onaj koji dolazi ime Gospodnje! Hosana, sinu Davidovu! Blagoslovljen kralj od našeg oca Davida! Blagoslovljen kralj koji dolazi ime Gospodnje! Mir na nebu i slava u visini, Hosana u visini! Ovo će nas uništiti! Gore nego što smo mislili. Narod ga stvarno voli. Da je Isus otišao u hram. Ali doživši u hram, vidio je da su farizeji od svetog mjesta napravili tržnicu i to ga jako razljuti. Kod mene kupi, kod mene najjeftinije, najbolje. Hej ti, što to radiš? Platit ćeš to! Stoji pisano, moja kuća bit će kuća molitve, ali vi ste je pretvorili u prodavaonicu. Ne trošite novce na životinje da bi ih žrtvovali. Kažem vam, Bog to ne traži od vas. Bogohuljenje, izdaja. Što taj Isus misli, tko je on? I tako su slijepi i hromi dolazili Isusu u hram. Ja vidim! O, hvala ti, moj Bože! A Isus ih je liječio. Sudbina nacije ovisi o onome što ćemo poduzeti. To sa Isusom trebamo riješiti glatko, ali u tajnosti. Što znači da moramo izbjegavati svjedoke? Da, u pravu ste, ali kako doći do njega? Kajfa, vani je čovjek koji kaže da te hitno želi vidjeti. U redu, neka uđe. Hajde brzo, ulazi. Kojim poslom dolaziš, sinko?
Čuo sam da tražite Isusa iz Nazareta. A što ako ga i tražimo? Ja sam u mogućnosti da vam ga predam. Kako ti je ime, moj sine? Juda. Ja sam jedan od njegovih najbližih sljedbenika. A siguran si da ti on vjeruje? Da, ja čuvam njegov novac. Reci nam, Juda, tako dugo slijediš toga Isusa, zašto bi ga ti sada izdao? Na početku sam mu vjerovao, nikada nisam sreo tako dobru, nježnu osobu. Ali njegov nauk je pogrešan, njegov pad je neizbježan. A jesi li ikada pomislio da je on zaista Mesija, Sin Božiji? Ja nekada sam vjerovao u to. A sad? Ne. Odlično! Znači da si otvorio oči? Uskoro će ostali sljedbenici pratiti tebe. Ali taj Isus je opasni radikal koji mora biti zaustavljen. Za dobrobit nacije. Zbog toga što nam pomažeš, ući ćeš u povijest kao veliki čovjek. Dovedi nam ga po noći, Juda. Tajnost je ključ. Što manje svjedoka, to bolje. Kada bude pravo vrijeme, pokazat ću vam gdje je. Evo tvoje nagrade. 30 srebrnjaka. O, Juda, prodao si ga. Što ti to učini? Iz kog razloga? Otkud ta promjena? Zašto sve to? Srce ti je kameno. Što te povuklo? Cveckanje srebrnjaka u novčaniku tvom. Uživaš li sada ti u bogatstvu svom? Što li si mislio, poljubio si ga? On ti je vjerovao, a ti izdao si ga. Juda, zašto sada to? O, Juda, Isusa si prodao. Lopov podmukli, licemjer si ti. Povijesti takvog će te pamtiti, o, Juda. O, Juda. O, Juda. Od tog je trenutka Juda tražio priliku da izda Isusa. Napokon su se Isus i 12 apostola okupili na posljednjoj večeri. Blagoslovljen je Gospodin naš Bog, kralj svemira koji je stvorio plod vina. Amen. Amen. Krasno, krasno. Baš je dobro to što smo se tu okupili. Vina. Govorim vam prije nego što će se desiti. Jedan od vas će me izdati. Što? Pa čekaj, on to zna. Ne moguće. Tko? Misliš li možda na mene, gospodine? Ili možda ja? Učitelju, jesam ja. Jesam li ja? Da nisam ja. Jesam li ja? Jesam li ja? Jesam li ja? Jesam li ja? Jesam ja? Jesam li ja? Kako je to moguće? Ko je tu najmoguće?
strašno. To je strašno. Onaj koji jede kruh sa mnom je onaj koji će me izdati. O, ne, ne, gospodine, gospodine. Učitelju, jesam li to ja? Sam si rekao. To što moraš napraviti, uradi brzo. Ali nitko osim Isusa nije razumio što je to Juda naumio. A kamo je Juda otišao tako brzo? Nemam pojma. Možda po još namirnica. Uzmite i jedite, jer ovo je moje tijelo koje je dano vama. Činite to meni na spomen. Pijte. Jer ovo je moja krv prolivena za vas i za oproštenje grijeha. Više neću piti sa vama, dok ne budemo opet skupa u kraljevstvu moga oca. Nakon večere, Isus i 11 su otišli u mjesto zvano Geceman. I tu je Isus molio. Odvešću vas do tog mjesta. O Juda, ti izdajico, povratka nema, sad je prekasno. Za tvoju podlu prijevaru platili su ti. S krivicom sada, Judo, moraš živjeti. Kako ti je bilo kad predao si ga njima, kaješ li se, Judo, zbog tog podlog čina? Hoće li se odupirati uhićenju? Ne, on zna da dolazimo. Zapravo, on nas čeka. Kako ćemo ga prepoznati? On je onaj kojeg poljubim u obraz. To će biti znak. Poljubac. O Juda, Isusa si prodao. Lopov podmukli, licemjer si ti. U povijesti takvog će te pamtiti. Kažem ti u istinu, ove noći prije nego se Pijetao oglasi, zanijekat ćeš me 3 puta. Ne, moje gospodine, ja bih rado umro za tebe. Nikada te se neću odreći. Ne, nikada te se ne bi odrekli. Nikada. Ostanite ovdje i bdijte dok se ja molim. Čekat ćemo te i gdje ćemo uz tebe, gospodine? Idemo tamo su. Oče moj nebeski, ako je ikako moguće, neka me zaobiđe ova čaša patnje. Petre Šimune, zar nisi mogao probdjeti niti 1 sat sa mnom? Duh je uistinu voljan, ali je tijelo slabo. Došao je trenutak kada će Sin Božji biti predan u ruke griješnicima. Pozdrav, učitelju! Kaješ li se, Juda, zbog tog podlog čina? Da li ćeš ikad još imat miran san? Sad je sve gotovo, Isus je prodano, Juda. Zašto sada to, o Juda, Isusa si prodao? Lopov podmukli, licemjer si ti,
U povijesti takvog ćete pamtiti, o Juda, Juda, o Juda. Juda, izdaješ sina Božijeg sa poljupcem. Uhitite ga! Braćo, pogledajte, probunite se! Šta je bilo? Što? Što? Što se dogodilo? Šta je bilo? Što se događa? Nema potrebe za nasiljem i krvoprolićem. Zašto dolazite naoružani da me uhitite? Danima sam bio u hramu. Zašto me onda niste uhitili? Nema potrebe za nasiljem. Ja se neću oduprijeti Božjoj volji. Sve ih uhitite! Ne! Bježite u šumu! U šumu! Pustite ih da idu! Imamo ono po što smo došli. Ajmo, pokret! Na noge, čovječe! Kako im je bilo naređeno, vojnici su odveli Isusa Kajfi. Isus je unutra uhićen, a mi smo ovdje. Što sada? Pobrinimo se da nas niko ne prepozna. Kakve kukavice! Prvo sam se bojao da će ući u sukob. Ali oni nisu maknuli ni malim prstom da bi pomogli. Ne, na prvi znak nevolje pobjegli su kao uplašena djeca. Pričaju o nama. I lažu. Mi se jesmo borili. Barem smo to pokušali. I ja vas prepoznajem. Vi ste od onih ljudi koji su pratili Isusa. Njegovi prijatelji. Zamijenila si me za nekog drugog. Ja nisam Isusov prijatelj, ja njega uopće ne poznajem. Ali sigurna sam da sam te vidjela sa njim. Kako mogu biti viđen s nekim koga ni ne poznajem? Odaje te tvoj naglasak. Ti jesi Galilejac. Čak i meni izgledaš poznato. Zašto jednostavno ne priznaš? Ti si njegov. Odbite! Koliko vam puta moram reći? Ja ne poznajem nikakvog Isusa. Kažem ti uistinu, ove noći prije nego se Pietao oglasi, zanijekat ćeš me 3 puta. O ne, što sam to učinio? Zanijekao sam Isusa, baš kako je rekao. A za to vrijeme suđenje se nastavljalo. Optuženi Isus iz Nazareta je proglašen krivim za bogohuljenje, da je prozvao sebe Mesijom i pravim sinom Božjim. Ima li optuženi što reći u svoju obranu? Zašto ništa ne govori? Zašto? Dovedite svjedoke! I tako je Kajfa pozivao lažne svjedoke da svjedoče protiv Isusa. Čuo sam svojim ušima, Isus je sebe nazivao sinom Božjim. Ali zašto to ne bi bila istina? Čuo sam Isusa da govori, ako ovaj hram bude uništen, ja ću ga ponovo dići u 3 dana. Kako je mogao reći tako što?
ali na kraju još uvijek nije bilo dovoljno dokaza za Isusovu optužbu. Kajfa je bio očajan. Jednom zauvijek, reci nam otvorenim riječima. Jesi li ili nisi Mesija, Sin Boži? Onda? Ja sam ono što ti kažeš. Jeste li svi čuli? Ovoga puta bogohuljenje je došlo iz njegovih usta. I tako je Isus priznao pred narodom i vijećem. A presuda je... Kriv! Kazna za bogohuljenje je smrt. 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 Kakva je presuda? Nevin ili kriv? Reci nam! Kriv. Ovaj čovjek je osuđen na smrt. Ovaj čovjek je i onako mrtav. Zašto se malo ne pozabavimo sa njime? Reci nam, Isuse, ako si uistinu Sin Boži, zašto ne zoveš vojsku anđela da nas unište gromovima i vatrom? Ovo je čovjek koji vraća vid slijepima i liječi hrome. Šta ljudi vide u njemu? Ovoga čovjeka zovu prorokom. Reci sad, ko te je udario? Jeste li ikada vidjeli nešto tako jadno i slabo? Pripremite zatvorenika. Poncije Pilat je spreman da ga primi. Oprosti mi. Primite ovaj novac nazad. Ja ga ne mogu uzeti. Izdao sam nevinog čovjeka. Ne laži sam sebe, Juda. Točno si znao što radiš. Znao si što će se desiti. Ne, nisam znao da će toliko patiti. Ne mogu to podnijeti. Uzmite novac nazad. Tvoja krivnja nije naša briga. To je između tebe i Boga. Zadrži nagradu. Zaradio si je. Ne! Juda je pobjegao i skrivao se koliko je god mogao, a onda se objesio. A svećenici su doveli Isusa pred Poncija Pilata, rimskog guvernera. Pilate! Mi držimo ovog kriminalca krivim za bogohuljenje! On tvrdi da je Mesija i Sin Boži! To se ne tiče rimske vlade. Riješite to svojim zakonom. Naš sud ga je već osudio na smrt. Samo ti imaš ovlast izvršiti presudu. Zašto bi ga ja pogubio? U očima Rima on nije učinio nikakva zla. Ali on nije samo naš problem. Vidite, taj kriminalac brani ljudima da plate danak Cezaru. On tvrdi da je on Krist, kralj Božji. Reci mi, zatvoreniče, kako odgovaraš na ove optužbe? Jesi li ti ono što tvrde kralj židovski? Ti kažeš.
Pogledajte ga, čovjek jedva stoji. Ne vjerujem da je kriv za bilo što. Pilate, molim te, budi razuman. Ovaj čovjek je opasni radikal. Moramo napraviti primjer drugima. Onda pustimo da narod odluči. E sad, u Rimu je običaj da guverner u doba mira pusti jednog zatvorenika na slobodu. Narode Judeje, po običaju opet odlučujete o pomilovanju. Tako stavljam u vaše ruke njihovu sudbinu. Koga želite na slobodi, zatvorenika zvanog Baraba? Ili Isusa? Barabu! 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 To da onda radim s Isusom? Vi odlučite! Na križ! Na križ! Na križ! Na križ! Ali zašto? Kako zlo je učinio taj čovjek? On je nevin. Na križ! Na križ! Na križ! Na križ! Na križ, stari! Na križ! Narod je rekao svoje. Ja perem ruke od ovoga. Isusa su izbičevali, obukli su ga u kraljevsku odoru, a na glavu mu stavili krunu od trnja. Svakom kralju je potrebna kruna! Isus je morao nositi svoj križ sve do mjesta gdje će ga razapeti. Na križ, na križ, na križ, a pratile su ga i Marija Magdalena i Jakovljeva majka Marija. I tamo, ponesi taj križ! Ja sam Šimun Cirenac. Hej! I tako su Isusa prikovali na križ na brdu zvanom Golgota, što znači lubanja, i objesili su mu natpis Kralj židovski, a dva su lopova bila razapeta uz njega. Spasio si druge, no možeš li spasiti sebe? Ako je Bog u istinu tvoj otac, zašto ga ne pozoveš da te oslobodi? Da, zašto ne pozoveš svog oca, Mesijo? Oče, oprosti im. Oni ne znaju što čine. Ti vjeruješ Bogu? Gdje je tvoj Bog sada? Oče, oče, zašto? Zašto? Zašto si me ostavio? S
Sine Božji, zovi anđele da te izbave od ovoga. Spasi sebe, Mesija, spasi nas. Zar se ni pred svoju smrt niti malo ne bojiš Boga? Mi zaslužujemo umrijeti zbog svojih zločina, ali ovaj čovjek nije napravio ništa loše. Isuse, sjeti me se kada budeš u svome kraljevstvu. Kažem ti, prijatelju, još danas ćeš biti sa mnom u raju. Oluja je divljala. Nebo se zacrnilo i zemlja se tresla čitavom Judejom. A veliki teški zastor u hramu rasterao se na pola. Učinjeno je. Oče, predajem svoj duh u tvoje ruke. Ovaj čovjek je uistinu bio sin Božji. Isusovo su tijelo položili u grobnicu. Zatvorili je teškim kamenom, a rimski su vojnici čuvali stražu. Evo, to bi trebalo biti dovoljno. Onemogućili su nam da mu priđemo i pomažemo tijelo sa narodovim pomastima. Žene su otišle kući pripremiti pomasti za Isusa. U subotu su se odmarale i vratile se rano u nedjelju. Magdaleno, ne boj se. Dođi, raduj se. Kamo si odveo mog gospodina? Tražiš Isusa koji je razapet. Proročanstvo je ispunjeno. Dođi i uvjeri se sama. Ovo je plašt u kojem je bio pokopan. Sada idi i reci od Jeruzalema do Galileje. Reci njegovim apostolima, Krist je uskrsnuo. Dobro jutro. Moj dragi gospode. Idite i recite mojim apostolima da se susretnemo u Galileji. Vas dvije izgledate kao da ste vidjele duha. To je bio Isus. Uskrsnuo je. Grobnica prazna je. Što? To je istina.
vidjela sam svojim očima. Grobnica je prazna. Aleluja! Aleluja! Gospodin je uskrsnuo! Može li to biti istina? To je istina! Kunem ti se! Moj gospodin, moram ga vidjeti! Hram će biti ponovno sagrađen nakon 3 dana. Aleluja! Žene su ispričale svoju priču apostolima, ali ovi im nisu htjeli vjerovati. To su gluposti! Svi smo mi obuzeti tugom žene! Ja bi najviše htio u to vjerovati, ali... Svi smo mi vidjeli svojim očima kako umire! Gospodin se želi vidjeti sa vama u Galileji. I apostoli su sreli Isusa baš tamo gdje im je Marija Magdalena rekla da će ga naći. Moj gospodine, jesi li to stvarno ti? Zašto ste sumnjali u Mariju Magdalenu? Njezine riječi su trebale biti dovoljne da vas uvjere kako je proročanstvo ispunjeno. Toma, ti sumnjaš sve dok ne vidiš svojim očima. Dođi, opipaj mi ruke. Osjeti moje rane. Hoćeš li onda vjerovati? Moj gospodine... Ja vjerujem. Blagoslovljeni oni koji me nisu vidjeli, a unatoč tome vjeruju. I Isus reče apostolima neka idu i navještaju radosnu vijest njegova uskrsnuća. Sva moć na nebu i zemlji je darovana meni. Idite sada, učite sve narode. Krstite ih u ime Oca, u ime Sina i u ime Duha Svetoga. Ljubite jedni druge, braćo moja. To je kraljevstvo nebesko. Učite sve da poštuju moj nauk kako sam ja učio vas. To su zapovjedi Božije. Ja sam umro zbog vaših grijeha kako bi vi mogli upoznati spas i vječni život u kraljevstvu nebeskom. S vama sam do kraja vremena. I tako su apostoli išli po cijelom svijetu i širili sretnu vijest. Isus je uskrsnuo i ispunio proročanstvo. Glasovi: Zijad Gračić, Janko Rakoš, Goran Vrbanić, Ivan Vidak, Dinko Vujević, Rebeka Agić, Sunčana Zelenika i Marko Cindrić. Tonska obrada: Robert Pavelić. Režija: Marko Čirić. Studio Videon, Zagreb 2004.